očito bila riječ i o onima koji su ili bili u Grčkoj pa su došli nazad sami, ili onima koji su bili u Grčkoj pa su izašli, kako mi rekli, slučajno baš taj petak ili kasnije. Tu informaciju ja zaista nemam, to moram priopćiti, ja to ne znam. Naša glavna poruka je zaista kategorička osuda nasilja zbog naglaska za ustaviti djecu od 15 godina, nakon toga i brutalno premlatiti, zaslužuje ozbiljnu kaznu i ja se nadam da će se to i dogoditi. A što kažete na klub i općenito tu navijačku skupinu koja šuti cijelo vrijeme, a to ne osuđuje? Koji klub? Što? Pa Dinamo. Nisam Dinamo, Dinamo treba sam to reći, a i navijačku skupinu. Pa ne, pitam vas kako gledate na to da šute cijelo vrijeme da niste osudili to? Pa ja se nadam da će osuditi, ne vidim zašto ne bi osuditi. A šta će podržavati da se djecu istuče? Pa, i da ih se hoće baciti. Kako bi ovo se gledali? Već je prošlo par dana, niko se nije bacio. Mi smo reagirali odmah, ja sam ovo sad već, ne znam, treći ili četvrti put da to osuđuje. Ne mogu ja govoriti u ime drugog. Ja mogu govoriti u ime Vlade, mogu još govoriti u ime HDZ-a i u svoje ime. Ja ovo druga imena za sad nemam. Mislim, klubovi inače šute u ovakvim situacijama. Neko li dođu malo pred mikrofone svaki dan pa ih pitajte. Mi bi vrlo nadu. A evo, tražite. Naš pitanje.